osoba. Možete se, cure, predstaviti i ovoga reći što ste radile u Turskoj? Ja sam Ivana Tadić, trenutačno pohađam četvrti razred gimnazije Lucijana Vranjina. Osvojila sam brončanu medalju na europskom natjecanju iz informatike za djevojke. I bila nam je sjajna, stvarno, nemam što reći. Ja sam Sara Lazarušić, rekao sam prva godina FER-a i osvojila sam brončanu medalju na europskom natjecanju iz informatike za djevojke. Ja sam Lara Semiš, trenutno idem u treći razred 15. gimnazije u Zagrebu i osvojila sam srebrnu medalju na europskoj informatičkoj olimpijadi za djevojke. Kako je bilo? Jeste zadovoljni rezultatima? Jeste očekivale to? Niste? Pa, uvijek se nekako čovjek iznenadi na rezultatima. Mislim, nama osobno, mislim, meni je bilo sjajno, stvarno sjajno iskustvo. Mislim da smo baš onak po putu dok smo se sad vraćali pričali kako stvarno bilo jedno od sjećanja koje nećemo zaboraviti. Znam nas više. Da, i od organizacije i do provoda, do izleta, sve je bilo na razini. Mislim da smo se jako zadovoljni. Za vas vi zapravo znam da vi uglavnom očekujete dobre rezultate. Pa mislim, onako osobno, očekivala sam da bude relativno dobar rezultat, jer sam prošle godine isto osvojila srebrnu medalju. Ali prije svega sam zadovoljna sa organizacijom, sa svim drugim aktivnostima zapravo koje smo imali, s tim socijalnim događanjima i svim ostalim, to mi je stvarno bilo odlično. Znači, da bili smo prilike upoznati toliko drugih djevojka koji se isto bave time, onako iz raznih dijelova svijeta. I to mi je zapravo bio najdraži dio samog natjecanja. Hvala. Hvala.